Dobar dan i pozdrav svima. Razlog zašto se vidimo danas je naš zahtjev za osnivanjem istražnog povjerenstva radi utvrđivanja potencijalnog korumpiranja medija javnim novcem, skraćeno PUKOM, za koji ćemo sutra prikupiti potpise i dati ga u proceduru. Klub Mosta traži osnivanje istražnog povjerenstva o izvlačenju novca iz državnih tvrtki, fondova, agencija i drugih institucija povodom najnovije afere koja već danima zaokuplja hrvatsku javnost. S pravom je zaokuplja. U transkriptima koji su izašli, a čiju autentičnost nitko od aktera do sad nije doveo u pitanje, vidljiv je način na koji Jurica Lovrinčević, bivši savjetnik bivšeg ministra gospodarstva Davora Filipovića, trguje utjecajem i kontrolira državni novac za svoje interese, po očito dobro uhodanom scenariju. Predstavlja se kao osoba koja u potpunosti kontrolira oglašivačke proračune državnih tvrtki, eksplicitno navodi JANAF, Fond za nuklearnu energiju i Hrvatske vode, te na taj način koristi državni novac po vlastitom nahođenju i interesu. Vidi se i kako Lovrinčević prijeti direktoru jedne televizijske kuće uskraćivanjem novca ako se njegovi uvjeti ne ispoštuju. Iz svega navedenog jasno je na koji način funkcionira Plenkovićeva administracija. Teško je pretpostaviti da samo dijelić ove kaljuže u Ministarstvu gospodarstva koji je pukim slučajem izašao na vidjelo, da je ograničen samo na to ministarstvo. Je li moguće povjerovati da je u svim drugim ministarstvima sve čisto, a da je ovo, eto, slučajno jedna trula jabuka u inače sasvim bezgrešnoj vladi ministarstva? Vrlo teško. Očit je pritisak na medije s ciljem utjecaja na njihovu uređivačku politiku kako bi se u javnosti pojedinci iz premijerove administracije pokazivali u pozitivnom svjetlu, a sve to državnim novcem, točnije novcem hrvatskih građana. Takav pritisak na medije izrazito opasan i mora biti pravno i politički procesuiran. Mi smo glasali protiv imenovanja ministra Filipovića. Zastupnici vladajuće većine su glasali za njegovo imenovanje. On je bio odabir kadrovski predsjednika vlade Plenkovića. Pa stoga začuđuje kad Plenković kaže da je odgovoran Filipović jer je odabrao svog savjetnika, a on nije odgovoran jer je odabrao Filipovića i svi oni koji su u Saboru digli ruku za njega. Konferencija za medije predsjednika vlade Plenkovića nakon navedene smjene je bila u najmanju ruku sramotna. On je istaknuo da mu je veći problem od nezakonitog trošenja državnog novca, dakle i od krađe i kriminala, to što predsjednik antikorupcijskog vijeća taj kriminal razotkriva. Dakle, nije problem kriminal, on govori tobožnja afera Plin za cent. Svi ti podaci koji su na kraju došli do Nikole Grmoje i do javnosti su točni. Je li točno da je 47 eura uredbom morao HEP plaćati plin? Jeste. Je li se pokazalo točnim na kraju, institucije su to potvrdile u Saboru, da je gotovo 2/3 tog plina za 10 eura u prosjeku u nekim danima za 1 cent posrkao notorni Pavo Vujnovac i njegove firme? Jeste. Je li predsjednik vlade demantirao ijednu od tih informacija o kriminalu? Nije. A opet iz nekog razloga strašno je to što su informacije o kriminalu došle do, zamislite koga, predsjednik antikorupcijskog vijeća i što je on o tome obavijestio javnost. Dakle, nije kriv onaj ko krade, nego je kriv onaj koji taj kriminal razotkriva. Na tom tragu vidjeli smo pa jedan od najsramotnijih spinova vjerojatno u povijesti hrvatskih medija. Poznato je da predsjednik vlade očito nema visoko mišljenje o inteligenciji hrvatskih građana. Ali ovaj pokušaj da se HDZ-ova afera prikaže kao tobože Mostova afera, doista prelazi sve do sada viđene razine nepoštivanja inteligencije hrvatskih građana. A u tome, zanimljivo je, na ruku mu je išao i dio medija koji je pokušao javnosti prodati taj spin.
Time su sami uprili prstom u sebe. Time su olakšali posao saborskom istražnom povjerenstvu, jer jednostavno nezamislivo da neko čiji IQ je barem prosječan i ko profesionalno radi svoj posao, da može pronositi takve najpliće i najbesramnije spinove iz HDZ-ove kuhinje. Uprili su prstom na sebe i povjerenstvo će tu imati posla. Ako ga ne odobri ova većina, vrlo brzo će izbori, odobrit će ga nova većina. Sve će doći na svoje. Sjetite se Ive Sanadera, najvećeg, najuspješnijeg. Pa kako je završio i gdje je završio? Tako da, stići će ih ruka pravde i u Briselu ako treba, kako ove glave i temeljne krakove koruptivne hobotnice, tako i njihove medijske i PR telave, kojima zahvaljujem još jednom jer su, ponavljam, sami uprli prstom na sebe. Zbog svih navedenih radnji, članova Vlade Republike Hrvatske, njihovih savjetnika i drugih članova Plenkovićeve administracije koji državni novac koriste kao privatni, u potpunosti kontroliraju oglašivačke proračune državnih tvrtki, prijete direktorima televizijskih kuća, Klub Mosta smatra da postoji javni interes da se pred Hrvatskim saborom kao najvišim tijelom utvrde sve okolnosti trošenja državnog novca u svim spomenutim tvrtkama, fondovima, agencijama i drugim institucijama, te stoga predlaže osnivanje saborskog istražnog povjerenstva. Da bi se osnovalo saborsko istražno povjerenstvo, zahtjevu je formalno potrebno navesti cilj istraživanja. Cilj istraživanja ovog povjerenstva bi bio sljedeći. Jesu li članovi Vlade Republike Hrvatske izvlačili novac iz državnih tvrtki, fondova, agencije i drugih institucija i usmjeravali ga prema medijima koji promoviraju njihove političke i osobne interese? Je li premijer Plenković znao za izvlačenje novca iz navedenih institucija? Koji mediji su financirani izvlačenjem državnog novca? U kojem iznosu? Na koji način je to utjecalo na uređivačku politiku tih medija? Tko su odgovorne osobe u državnim tvrtkama, fondovima, agencijama i drugim institucijama? Koja je opravdanost plaćanja oglašavanja javnih poduzeća koja drže monopol u medijima? Postoji li javni interes za tematske konferencije koje pojedini mediji organiziraju, a koje su izdašno plaćene javnim novcem? Što se tiče područja istraživanja, ovo istražno povjerenstvo obuhvatit će rad sljedećih institucija i tijela kako bi se ispitalo njihovo sudjelovanje u izvlačenju novca iz državnih tvrtki radi ostvarivanja partikularnih političkih interesa. Vlade Republike Hrvatske, Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, JANAF-a, Fonda za nuklearnu energiju, Hrvatskih voda, te svih drugih tijela i osoba koje mogu biti u posjedu informacija od interesa za predmet istraživanja. Zatražio sam odmah na početku, uputio sam gospodinu Boriću, predsjedniku saborskog odbora za informiranje, informatizaciju i medije kojem sam član, zahtjev za sazivanjem izvanredne sjednice na ovu temu. U međuvremenu s kolege iz SDP-a pokrenuli inicijativu i skupile potpise i mi smo im naravno dali potpis da se ta sjednica održi i ona će se održati sutra u 10 sati ujutro. Tu će se raspraviti o našem zajedničkom zahtjevu, dakle da sve državne institucije, tijela, javna poduzeća dostave izvješće o oglašavanju, te da se razmotri i u buduće popravi regulatorni okvir kako se slične korupcijske radnje ne bi ponavljale. Dakle, sutra prikupljamo te potpise i upućujemo ovaj zahtjev za istražnim povjerenstvom u proceduru. Možda će se dogoditi čudo, možda će proraditi neke savjesti. Mi vidimo da su se neki čak iz vladajuće većine oglašavali i govorili da su u ovom slučaju na strani Mosta, pa možda budemo ugodno iznenađeni pa već sada se osnuje ovo povjerenstvo. No, ponavljam još jednom, nijedna većina nije za vijeka, ako ovo ne bude prihvaćeno sada, svakako ćete ovo povjerenstvo imati sljedeće godine nakon izbora.